Božićni blagdani na Laudato televiziji, subota. Sjeti se mene i moje uspomene. Otvori spomenar. U 11 sati. Klapska pjesma i hrvatska tradicija. Radujte se narodi. 17 sati. Dan je gospodnji. Razlog nade. U 20 sati. Razgovor kroz susret. Novo srce. U 20 sati i 30 minuta. Igrani film. Dugo putovanje. Ignacije Lojolski. U 22 sata.